Hvala lijepo. Poštovani uzvanici, kolegice i kolege, velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u svoje osobno ime, u ime Saveza. Gospodin Dulibić, državni tajnik Ministarstva zdravstva, je dao na neki način sjajan uvod, ili kazao bi idealan uvod u cijeli ovaj simpozij i cijeli ovaj stručni skup što nas očekuje dva dana. Ono što želim malo naglasiti je zašto smo izabrali ovu temu, zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost učenika. Zato što je to jedan pojam koji se u zadnjih nekoliko godina onako jako velikom brzinom i širinom širi u svim bitnim krugovima za tjelesnu aktivnost. U kurikularnoj reformi koja se provodi u nastavi tjelesne i zdravstvene kulture, cijelo jedno poglavlje ima zdravstveno usmjerene tjelesne aktivnosti, ali još dva važnija dokumenta koja trenutno radi Središnji državni ured za sport i želim malo dati naglasak na to. Trenutno se radi novi zakon o sportu i po prvi puta se radi nacionalni program sporta. Nacionalni program sporta je ništa drugo nego strategija razvoja sporta u Hrvatskoj. Znači, nacionalni program sporta po prvi puta. Imamo čast i zadovoljstvo sudjelovati u toj radnoj skupini. Oba dva dokumenta su jako blizu kraja. O zakonu o sportu neću puno, nisam ni pravnik i ne mogu onako dosta kvalitetno tumačiti odredbe zakona, ali što mogu primijetiti, samo jednu stvar vezano za zakon, da je školski sport jasno istaknut, jasno prepoznat i dana mu zakonska jako velika važnost i zadaća. Vezano za nacionalni program sporta, to je puno zanimljivije i važnije, čini mi se, u ovom trenutku. Ima šest općih ciljeva u toj strategiji, u tom nacionalnom programu sporta. Jedan od tih šest općih ciljeva je zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost. Pod tim poglavljem, odnosno pod tim općim ciljem zdravstveno usmjerene tjelesne aktivnosti se nalazi apsolutno sve što se tiče školskog sporta, što se tiče izvan nastavnih aktivnosti, izvan školskih aktivnosti, pa i nastave, same nastave tjelesne i zdravstvene kulture. Dokument će jako brzo ići van, kad kažem van, mislim u javnu raspravu i proceduru koju treba. Završetak procedure donošenja tog dokumenta je da ga usvoji Hrvatski sabor, znači najviše tijelo u Republici Hrvatskoj. U nacionalnom programu sporta ima nekoliko sjajnih, kazao bi fenomenalnih aktivnosti vezano za nastavu TZK, za izvannastavne i izvanškolske aktivnosti. To su još uvijek radni materijali, ali neki od prijedloga aktivnosti su između ostalog i ono što se dugi niz godina očekuje, uvođenje obaveze predavača, kinezijologa, u nastavi TZK od 1. do 4. razreda. Povećanje satnice za nastavnike TZH za izvannastavne aktivnosti. Čitav niz ovih aktivnosti što Savez provodi su tamo u aktivnostima jasno i nedvosmisleno istaknuti. Dva su posebno istaknuta. Univerzalna sportska škola i vježbaonica. To su dva programa koja Savez provodi koji su istaknuti i u zakonu o sportu i u nacionalnom programu sporta. Moram ovdje napraviti mali odmak. Ovo je prijedlog nacionalnog programa koji će ući u javnu proceduru, u javnu raspravu. Kako će u konačnici izgledati taj dokument, teško je u ovom trenutku kazati, ali prijedlog koji ide van je za, čini mi se, za nastavnike TZK i za kinezijologe jako, jako dobar iskorak, odnosno predstavlja jako dobar iskorak. Spomenuo sam Univerzalna sportska škola, vježbaonica. Velika većina vas ovdje koji jeste ste voditelji ili Univerzalne sportske škole ili vježbaonice. Ta dva naša programa, te dvije naše aktivnosti, glavne naše aktivnosti, pa i u financijskom pogledu glavne aktivnosti Hrvatskog školskog sportskog saveza, više od 50% ukupnog proračuna saveza ide na ta dva programa. To je ništa drugo, odnosno oba dva ta programa su ništa drugo nego zdravstveno usmjerena
tjelesna aktivnost učenika. Vi jako dobro znate da ciljevi ni univerzalne sportske škole, a pogotovo ne vježbaonice, nisu nekakvo stvaranje olimpijskih prvaka, pobjednika i tako dalje, vrhunskih sportaša. Ono što mi želimo kroz ta dva programa dati, a za što ste vi najpozvaniji u državi, to je da učenicima stvorimo navike redovitog tjelesnog vježbanja. Zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost je upravo to. Stvaranje navika redovitog tjelesnog vježbanja, cjeloživotnog tjelesnog vježbanja, čak bi mogao kazati, učenik. Ove godine, što se tiče univerzalne sportske škole, 519 odjeljenja, 287 odjeljenja vježbaonice. Ukupno ta dva programa u ovoj godini negdje oko 800 ili preko 800 odjeljenja. I vidit ćemo sad po izvješćima prvima koja dolaze, ali tu je negdje oko 30.000 učenika koji će se tijekom cijele školske godine redovito biti tjelesno aktivni, evo da to tako kažem, da ne upotrijebim naziv redovito baviti sportom, nego redovito biti tjelesno aktivni. Ono što je važno istaknuti ovdje, vezano malo uz statistiku i uz brojke, 350 osnovnih škola je obuhvaćeno jednim od ova dva programa i 95 srednjih škola. Znači, mi smo gotovo na 50% obuhvaćenosti svih škola. Sad kažem gotovo kao da je to nešto pozitivno i dobro. Je pozitivno i dobro, ali je napravljen veliki iskorak 2017. odnosu na 2016. Gotovo poduplano, ali imamo još puno prostora za napredak i za unapređenje oba dva ta programa. Mislim da ovaj simpozij jako bitan i prije svega namijenjen voditeljima univerzalne sportske škole i vježbaonice kako bi unaprijedili samu provedbu ta dva programa, te dvije aktivnosti. U državi nema kvalitetnijeg i stručnijeg kadra nego što ste vi. Imat ćete našu podršku uvijek. Mi ćemo uvijek na neki način štititi da ne može niko osim kinezijologa provoditi ta dva programa koja su nama ključna i najvažnija. I ja sam siguran i uvjeren da ćete vi da to radite i da ćete u budućnosti raditi na najkvalitetniji mogući način, a sve sa onim ciljem, i to nemojte zaboraviti nekako, nemojte ga izbaciti iz glave. Cilj oba dva ta programa je stvarati naviku redovitog tjelesnog vježbanja učenika. Onako, najpojednostavljenije, to je nekakav glavni cilj i glavna zadaća tih aktivnosti, tih programa, ali i svega što Savez u konačnici radi. Spomenuo sam i samo ću završiti sa time ova dva strateška dokumenta, Nacionalni program sporta i Zakon o sportu. Ja sam uvjeren ako se ta dva dokumenta u ovakom ili sličnom obliku usvoje i donesu u Hrvatskom saboru, da je pred nama, pred svima nama zajedno, da to tako kažem, pred školskim sportom, jako velika, dobra, kvalitetna i svjetla budućnost. I da ćemo na temelju tih dokumenata u budućnosti moći još više, bolje i kvalitetnije raditi. Uživajte u simpoziju ova dva dana, nadam se da ćete čuti dosta zanimljivih stvari. Ovo je na neki način bilo zamišljeno kao kratki uvod, tako da neću pretjerano dužiti. Uživajte sretno i vidimo se. Hvala lijepo.